Dobrodošli. Danas je jedna vrlo popularna tema, a to je osjećaj manje ili nedovoljne vrijednosti. To jest osjećaj koji kaže nisam dovoljno dobar ili dobra. Prema mojim saznanjima, mojim uvidima, to je zapravo sjeme, klica svih psihičkih problema. Znači šta god vas u glavi muči, u pozadini je uvijek ta ideja, zakamuflirana kroz razne druge teme i projicira se naravno u različite životne aspekte, od odnosa, posla, do zdravlja i tako dalje. Sve je međusobno povezano. Sad, šta s tom temom? To je jedno vjerovanje koje većina ljudi nosi, koje većina nas, uključujući mene, nosi negdje duboko u podsvijesti. Ja bih rekao čak praktički svi su ju pokupili više ili manje na ovaj ili onaj način. Neko naravno puno više, neko puno manje. I to u principu kroz djetinjstvo, odrastanje, kroz način na koji smo bili uvjetovani od roditelja, od obitelji, škole, društva i jednostavno kolektivne podsvijesti. Tako da tu smo gdje jesmo i sad nemamo drugo nego baktat se sa tim osjećajem kako znamo i umijemo. A naravno ovo razumijevanje koje ja dijelim i svaki pothvat u tom smjeru vas vodi prema tome da jasnije vidite da je to vjerovanje laž, iluzija i da zapravo kad prestanete vjerovati u takve ideje, ono što ostaje, ono što je u esenciji, ono što je stvarno, što je ispod toga, je osjećaj duboke, neograničene vrijednosti. Ne više u smislu koncepta iz glave, nego jednostavno kroz sirovi, direktan doživljaj, osjećaj. Tako da nevrijednost postoji samo u obliku koncepta, postoji samo na površini i to je zapravo iluzija. Ali um ima mogućnost da nas jako u nju uvjeri. Je li tako? Sad, ako se prisjetimo, između ostalog kroz ovih par riječi, da to je iluzija i da ispod, iza, postoji dublji osjećaj vrijednosti. I sad kad pričamo o tome, preusmjerite pažnju, pogledajte šta je duboko u vama iza svih slojeva uma. Šta je u prostoru prisutnosti, u prostoru bića, u prostoru bivanja. Da li tamo još uvijek postoji ideja i osjećaj nevrijednosti? I umjesto toga oživite, otvorite se za mogućnost da je tamo u tom prostoru osjećaj, prebiva već taj osjećaj neograničene i neuvjetovane vrijednosti vas kao bića. Da ste već beskonačno vrijedni. Da ne morate to ničim zaslužiti, zaraditi. Nema nikakvog uvjeta da bi to bilo tako. Jedino što zaklanja perspektivu na to, uvid u to, jasnoću, su slojevi uma, slojevi vaših vlastitih misli kojima vjerujete. Tako da pustite sad u ovom trenu sve te slojeve i pogledajte dublje. Pogledajte u sebe, u osjećaj neograničene vrijednosti. Vi po defaultu, po prirodi stvari, beskonačno vrijedite. Da ste, da tako kažemo, precious jewel
in the infinity of life. Dragulj koji je život stvorio. Kako god vam to možda zvučalo otrcano ili kako god, to u suštini je tako. Samo ostanite malo s tim, možete ako treba pauzirati video. Samo budite s njim, samo gledajte u tom smjeru, samo ga produbljujte. I osjetite je li to ugodno, neugodno. I ako je ugodno, odite još dalje u njega. Samo idete prema onom što je dubinski ugodno. I kada osjetite da vam je za sad dovoljno tog fokusa, onda se vratite tu, nek taj osjećaj dalje u vama onako marinira i lagano se vraćate u tijek vašeg dana. I kad treba, pogledajte ovaj video ponovo i ponovo i ponovo i ponovo. I obratite pažnju na to kuda vas frekvencijski vodi i šta se mijenja.